Važno je istaknuti da će obiteljske mirovine nastaviti rasti usklađivanjem, a korisnici će zadržati i pravo rada do polovice radnog vremena. Dakle, vlastita mirovina, druga mirovina, dakle kroz ovu mjeru obiteljska, plus usklađivanje, plus mogućnost rada do polovice radnog vremena. Sve kumulativno. Osim korisnika obiteljskih mirovina, mi izmjenama zakona povećavamo od 1. siječnja iduće godine i najniže mirovine za još 1,5%, a od 1. siječnja 2025. za dodatnih 1,5%. To je ukupno povećanje od 3% do 2025. godine. Samo u 2023. povećat će se mirovina za 287.000 korisnika najniže mirovine, za što smo osigurali dodatnih 100 milijuna kuna. Podsjetio bih danas da su prosječne mirovine u mandatu vlade od listopada 2016. do danas povećane za 20,15%. I one su prosječno sada na razini 3.047 kuna. A najniža mirovina za 26,41%, pa su one na 2.008 kuna. To nije posljedica samo usklađivanja, već brojnih mjera iz mirovinske reforme koje su doprinijele unapređenju položaja umirovljenika.